recimo kad pričamo o duhovnom svijetu i o reptilskom mozgu. Što meni imamo, želim to sad podijeliti s tobom. Ja vrlo rijetkim ljudima dijelim. Znaš šta, gledaj, kao, što, kako je nastala, kako priča o Bibliji? Ko je bio prva nekakva zla osoba u Bibliji? Zmija. Zmija. Mm-hmm. Šta je zmija? Pa, reptil. Očito ovaj taj reptilski reptil. Mozak, ajmo reći nekako. Ja imam pitanje nekog koje meni ono, gle, ja volim to tako gledati, sad koliko gotovo nekome ću zvučiti. Gle, pitanje moje, kako je neko koji je prije 5000 godina pisao Bibliju, bio nadahnut ili nečim, pa je pisao, to su pisali ipak ljudska ruka to pisala, mm-hmm, tako, mm-hmm, kao ljudi koji su imali te neki duhovni svijet, uopće uzeo usporedbu zla i zmije. Mm-hmm. Jako interesantno, slikovito. Mm-hmm. Je li tako? Jako. Nešto što danas nas ometa u životu je ta zmija jako, u nama. Jako. I reagiranje kad si rekla, kad smo, evo sad sam se sva naježila i sad bi mogla zapaliti, reagiranje kad ja tebe osjećam rivalstvo, kad osjećam tu neku zlobu, kad te ne volim, kad želim protiv tebe. A zmija je uvijek simbol zavisti. Wow, da, počelo je grmit ovdje iz vas studija. Da, gledat ću ja stavati kod tebe. Wow, neki pljusak li je. Tamo dobra atmosfera, a mi pričamo zmi, nekoj drevnoj zmi. Hoću ti reći da oduvijek je reptil naš neprijatelj. Da, očito. Kad se mi borimo, svađamo, tako, tučemo. Otrov. Jedni drugima želimo loše, nismo svjesno na mozgu. Da. Nismo onome koji te akceptira, osjeća svoje emocije, osjeća tvoje emocije. Poštujete, volite. Doživljavate, već smo u zmiji. I nismo u dobrom osjećaju. I ne možemo biti. To je strah. Da. To je ljubomora. To se sve dolaze iz tih nekih naših dijelova koji u početku bijaše ono, budela dobra dok nije izdala. Jel tako? Da, da. Znači u početku je to bilo dobro. Zato što nam je pomoglo da preživimo. I dan danas nam ima svoju dobru stranu. Jel? Ali onda nas je izdala na neki način kad smo zapravo iz tog nekakvog, kroz naše iskustva i kroz naše nekakva loša iskustva, opet od ljudi. Opet sve to ide od odnosa. Zapravo ne od ljudi, od odnosa. Od gdje odnosa. Smo odbacivali, gdje smo kod djeca, nije nas se vidjelo, tražilo je se od nas da budemo adaptirani, da moramo raditi nešto, ispunjavati neće očekivati, gdje se zapravo to, ti loši osjećaji koji opet su naši, ti roditelji koji jadni nisu znali. Bolje, da. Nisu znali bolje, nisu imali ovo što danas mi imamo. Da. Mi danas možemo bolje, imamo možemo, puno toga. Možemo. Koji su živjeli u tom nekom svemu, ali prenijelo neke se. Neke druge zamke. Tako je, da, uvijek. I prenijeli su to na nas i gledaj kako to sad je tako, jel? Mi je to bilo fascinantno. Zanimljivo razmišljanje. To je meni onako u nekom trenutku kao vjerniku koji ono to prati, gleda, ona, ej, ali kako je to neko znao tada? Da to baš napiše kao neki eto taj loš dio nas. Da, možda su bili ljudi puno pametniji tada nego što mi mislimo. Pa sve kad vraćamo, sve ima svoj smisao, nekada su ljudi sve to tako zapravo vidjeli. Evo, ja volim uvijek, govorim o tim nekim načinima komunikacije, ako želimo nešto prenijeti djeci, onda je to najbolji put i danas se više sve priča o storytellingu i u biznisu i svugdje. Kao pričaj neku priču. Ispričaj to kroz priču. I ljudi će te bolje doživjeti. Je, ostane ti ona, to nekako u podsvijesti te slike. A? I kad pogledamo jel, kroz kako je, na primjer, Isus u Evanđelje pričao, sve kroz priču. Da, prispodobe. Da. Sve prispodobe. Mm-hmm. Nema nigdje ni jedne nikakve savjete. Neke filozofije teške. Šta mi ništa. Nema ono, sad ti trebaš napraviti, ne se ono, evo sad ću ja tebi reći što ti napravi. Mm-hmm. Onda ti meni kažeš, sad ću ja tebi, svi smo mi nešto, hoćemo biti pametni. Jel? Mm-hmm. Pa onda ja ću tebi reći savjet, pa ti meni daj savjet. Ne tražim ga ja, ali ti mi ga sama daš. I na taj način se gubi odnos. Jer ja želim tebi dokazati da sam pametnija od tebe. Čak. Da, jer ja znam za što je bolje za tebe. Aha, da. A to Isus nije radio. Da. On je pričao kroz prispodobe, kroz neke priče, kroz neke... Da, zašto mi ne možemo tako pričati s djecom? Zašto mi ne možemo međusobno nekako pričati suptilno? Ja ti želim prenijeti informaciju, ovdje ću to ispričati. Znaš, imala sam jednu prijateljicu, nekoć davno živio je neki... Nešto, pa lijepo djeci to preneseš. A sve drevne knjige su pisane na takav način. Da. Kroz primjere živote nekih ljudi, neke prispodobe, jer to ostane jako duboko u svijesti. Da. Kroz neku simboliku i arhetipove. Puno više nego štura filozofija. Da, evo, Jung i arhetipovi isto tako se bavio s tim. Koliko to važno zapravo da imamo neke te... Međutim, jel, šta mi sada, mi smo u nekom trenutku počeli tako napredovati kognitivno, pametni mozak, mi počeli smo se razvijati i gubili smo taj naš dublji dio nas. Daj neka, upravo taj oslonac na nekakav, jel, život, da vidimo ljude, da ih doživljavamo kroz duhovni svijet, da doživljavamo se okej, da su u redu, takvi kakvi jesu i sad smo počeli s tog, jel, mi smo pametni, isključujemo sve drugo, samo imamo i taj dio kad on nama isto ovaj dio mozga može biti, ali kad se uključi zajedno sa ovim osuđujućim ili sa ovim nekakvim i onda počeli smo kritizirati, pametovati i sve to izgubilo povezujući odnos ono što čovjeku treba da preživi.
a to trebamo, taj osjećaj pripadnosti. Mm-hmm. I to stalno se vrtimo oko toga. I to stalno, znači, nekako za naš um, to je jako nezdravo, jer njemu da bi bio ono, njemu bol osjećaja da ne pripadaš je toliko snažna da može izazvati ono neurološke poremećaje. Da.